A na redu je Prima koja je opremila i naš skromni dom ovdje u studiju, a oprema i vaše interijere. Stoga ćemo i razgovarati sa voditeljicom dizajn tima, gospođom Teom Tade. Dobro jutro. Dobro jutro. I regionalnim voditeljem prodaje, Danijelom Lovrićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, što znači to? Potpuno, kompletno, cjelokupno opremanje naših interijera. Prije svega u naše ime i ime cijele Prime pozdravit ćemo gledatelje Hrvatske televizije. Naime, u našim salonima nudimo namještaj za cijeli dom koji je osmišljen i proizveden u Primi. Vlastiti dizajn, proizvodnju i usluge uspjeli smo objediniti u jedan jedinstveni projekt opremanja cjelokupnog interijera. I špajzu? I špajzu, ako treba. Dobro. Svakom kupcu pružamo priliku da njegov dom postane idealan odraz njegove osobnosti i navika. Naime, pružamo uslugu opremanja doma, kuća za odmor ili apartmana, prilagođavajući se individualnim potrebama. U svakom našem salonu možete zatražiti besplatnu izmjeru prostora koji nakon toga uz pomoć naših stručnih prodajnih savjetnika oblikujete baš kako želite. Na taj način naš asortiman se prilagođava vama i vašim potrebama, odnosno za rezultat imate interijer baš kako ste si željeli. A kako se vaš namještaj može prilagoditi svakom kupcu? 100 kupaca, 100 različitih želja, upravo načina tako, i svega. 100 čudi i tako dalje. Još vi dajete svoje savjete, pa kako se to uklopiti u jedno? Pa neki kompromis ipak nađemo. Naime, pri razvijanju proizvoda nastojimo naše programe koje razvijamo razviti velikim brojem različitih elemenata koji se prilagođavaju svim prostornim zahtjevima. Tako su nastajali naši programi spavaćih soba koji nude mnogo različitih elemenata u širokoj paleti boja i dekora. Odabir ormara, kreveta, noćnih ormarića ili različitih elemenata za opremanje apartmana može se prilagoditi svim prostorima, odnosno svim stilovima uređenja kakve želite, ovisno o afinitetima. Kuhinje po mjeri, modularne kuhinje, odnosno namještaj za blagovaonice i dnevne sobe, također se prilagođavaju svim prostorima i različitim ukusima uređenja. Najbogatiji dio našeg asortimana svakako je tapecirani namještaj i tu je najveći dio i udio su naše modularne garniture koje možete sastaviti u manjim ili većim sastavima, ovisno o interijeru s kojim raspolažete. Kako je nastala kolekcija 2019. Da, grupe proizvoda razvijamo upravo po potrebama naših kupaca, pa tako i kolekciju 2019. godinu. Najčešće su to u potpunosti novi proizvodi koje dizajnom i materijalima prate trendove na tržištu. No, one naše prepoznatljive, već popularne programe nadopunjujemo novim bojama, odnosno funkcionalnostima, kako bi ih dodatno osvježili, odnosno uskladili s ostatkom našeg asortimana. Želja nam je neprestano pronalaziti bolja i učinkovitija rješenja, kako bi našu ponudu dodatno obogatili isključivo najkvalitetnijim, modernim i funkcionalnim namještajem. A što se još nudite u vašim salonima, Daniel? Pa, naglasit ćemo posebno 56 salona diljem Hrvatske, znači nudimo modern i funkcionalan namještaj, dizajniran baš od našeg tima i proizveden baš u našim tvornicama, od najkvalitetnijih hrvatskih sirovina. Tu ćemo svakako i pomoći naši stručni prodajni savjetnici koji će vam već spomenuti besplatne izmjere, 3D prostorno planiranje, znači gdje možete kao kupac vidjeti cjelokupno rješenje. Možemo vidjeti kako smo zamislili prije nego što bude. Upravo tako. Znači, i tu je izmjera prostora koja prati dostavu i montažu u bilo kojem. Imate jedan zanimljivi festival sada u oči blagdana. Da, to je, znači, posebno smo ponosni da Prima od 13. sad prosinca do 13. siječnja organizira festival hrvatskog namještaja. Volimo naglasiti hrvatskog namještaja, jer baš to je namještaj koji je proizveden, dizajniran u našim tvornicama, osmišljen od naših mladih dizajnera. Nekada je bilo puno, a sada? Sada manje, ali kažem, nastojimo sami nešto osmisliti, sami proizvesti. Tu su posebne pogodnosti, do 40%, normalno sve gledatelje to zanima, do 40% uštede na sav asortiman i plaćanje do 24 rate bez kamata. I prigodni pokloni za svakog kupca. Dakle, to su ove posebne pogodnosti koje nudite sada za božićne blagdane? Tako je. To je to? Ima još? Ne, svakako. Za Dobro jutro Hrvatsku, za gledatelje Dobro jutro Hrvatska uvijek nešto odvojimo. Tako smo i ovaj puta odvojili program garnitura Parenzo. Izuzetno, znači, atraktivan program, moderan, prilagodljiv svakom ambijentu, koji nudimo uz uštedu do čak 40%. Dovoljno je doći u bilo koji od salona u Hrvatskoj i reći da ste od Te i Daniela saznali za ovu ponudu i ostvarujete popust. I od Mirka. I od Mirka, naravno. Kako ćemo sve to staviti ispod bora, to ćete se morati snaći sami. Dakle, dođite, pogledajte, Parenzo vas čeka, a ako ste nas gledali, javite se. Teja i Daniel su vas preporučili i 40% popusta je vaše. Hvala lijepa i sve najbolje vam želim za Božić. I vama isto. Hvala.